Cijelodnevno zasjedanje, rasprave i oštre replike iznjedrile su rješenje za blokade. Za vlast po poslovniku i zakonu, za opoziciju odličan materijal za apelacije Ustavnom sudu Federacije. Zastupnički dom je podržao zaključak, no prijedlog vladajućih naišao je na oštre kritike opozicije. Redale su se optužbe iz opozicionog tabora o prekršenom poslovniku i izostanku demokratije. U svemu vide jedan motiv vladajućih. Imenovanje Marina Vuko je za sudiju Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Dugo najavljivani zaključak koji nudi izlaz iz blokada, usvojen u kasnim večernjim satima, rad Komisije za izbor i imenovanje te zakonodavno pravne je deblokiran. Prijedlog vladajućih dobio potrebnu većinu, pa su uslijedile izmjene pojedinih dosadašnjih pravila. No suština se krije u tome da radna tijela u određenim okolnostima mogu odlučivati većinom glasova, i to samo članova prisutnih na sjednici. Isključivo u situaciji kada je mjesto člana predsjednika, zamjenika predsjednika komisije upražnjeno, da komisija može da održi svoju sjednicu i da radi ako sjednici komisije prisustvuje većina članova koji nisu razriješeni ili kojima nije prestao mandat. Taj zaključak je manje više već se više ne može primjenjivati jer su sada sva radna tijela popunjena.